I dok uprava Uljanika i Ministarstvo gospodarstva razmatraju ponude za preuzimanje pulskog brodogradilišta, pokrenut je postupak predstečaja, otkazuju se i naručeni brodovi. Što je novo u procesu pronalaženja spasonosnog rješenja i koje će to biti, pitam pomoćnika ministra gospodarstva Zvonimira Novaka. Dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Odmah prvo pitanje koje zanima najširu javnost, tko su potencijalni ulagači? Pa evo, jučer je u Ministarstvu gospodarstva održan sastanak sa predstavnicima socijalnih partnera na kojem je uprava društva zajedno sa nadzornim odborom izvijestila prisutne predstavnike Ministarstva gospodarstva, Ministarstva financija i socijalne partnere o tijeku koji je, o procesu koji je u tijeku u Uljanik grupi. Dakle, oni su nas izvijestili kako je uprava i nadzorni odbor donio odluku kojem se stavila van snage odluka da se odabrao gospodin Danko Končar i njegova kompanija Kermas Energija kao potencijalni strateški partner u procesu dok restrukturiranja Uljanik grupe i pokrenuo se novi proces pronalaženja novog potencijalnog strateškog partnera. S tim u svrhu otvorena je ponovo data room i omogućen, pozvani su svi zainteresirani da sudjeluju u dubinskom snimanju kompanije. Do petka je to bilo otvoreno? To je bilo otvoreno do četvrtka. U petak je bio krajnji rok za podnošenje ponude. Koliko je ponuda stiglo? U ovom trenutku vam to ne mogu reći. Svjedoci ste bili jučerašnjih izjava i ministra i uprave. Znači, osjetljivost procesa i obim dokumentacije koja je pristigla. Neki od ponuditelja su u svojoj ponudi naveli da inzistiraju na tome da se ne izlazi sa njihovim imenima, tako da ja u ovom trenutku o tome ne bi govorio. Dobro, ako ne možemo znati imena, jesu li to uglavnom strani ili domaći investitori, potencijalni investitori? Pa, kad se vratimo prije godinu dana kada je pokrenut cijeli taj postupak, isto tako je bio otvoren data room, isto tako su bili pozvani investitori potencijalni za sudjelovanje u dubinskom snimanju. Tada su nam se javile dvije domaće kompanije i jedan strani fond. Za razliku od tada, u ovom procesu u dubinskom snimanju uz domaće kompanije sudjelovali su i respektabilna svjetska brodogradilišta. Znači, javili su se zapravo i ova tri ista ponuđača? Ja ne bi sad velim govorio tko se sve javio i to, o tome će uprava imati malo više za reći kad napravi detaljnu analizu svih tih ponuda, ali pristupili su u data room i dubinsko snimanje uz domaće kompanije i strane svjetske renomirana brodogradilišta. Dobro, ali ovim nekim prvim uvidom, koliko su zapravo te ponude ozbiljne? Postoje neka nagađanja da su zapravo to nedovoljno dobre ponude? Ja iskreno nisam vidio te ponude i ne znam što je sadržano u tim ponudama. Uprava Uljanika nas je jučer izvijestila da će ona u vrlo kratkom roku napraviti detaljnu analizu svih tih ponuda i onda kad bude ta analiza spremna, izvijestit će nas šta te ponude sadrže i njihov nekakav prijedlog s kime i na koji način dalje u ovom procesu da nastavimo. Hoće li biti ponuđača koji će ispuniti uvjet vlade da uloži oko 400 milijuna eura u Uljanik? Pa ja bi to malo odmah sad na početku demistificirao. Znači, vlada tu ne postavlja nikakve uvjete koji nisu već negdje postavljeni. Znači, cijeli ovaj postupak kad govorimo o restrukturiranju Uljanik grupe vodi se sukladno smjernicama Europske komisije za restrukturiranje nefinancijskih poduzetnika koji se nađu u poteškoćama. Smjernice su iz 2014. godine i u njima je jasno definirano, jasno navedeno koji su ti uvjeti koji se moraju zadovoljiti kako bi Europska komisija dala zeleno svjetlo na program restrukturiranja. Među tim uvjetima je i taj famozni ukupan trošak programa restrukturiranja. To je oko 800 milijuna eura. Koji mora biti zadovoljen na način da sve ono što da država u tom procesu u kompaniju mora se mečirati sa istim tolkim iznosom od strane društva i strateškog partnera. Koliki će taj iznos biti, to ovisi o
ponudama i o tome što će biti sadržano u tim ponudama. Država je već sada, svi znamo, na neki način i već krenula u to restrukturiranje na način da smo poplaćali sve te obveze za ugovore koji su raskinuti, a za koje je država izdala svoja državna jamstva. Znači, sve to i još ćemo vidjeti šta će biti sadržano u tim ponudama, da li se očekuje kao što je bilo prije 5 godina u postupku traženja još nekakvog sudjelovanja države u cijelom toj priči i normalno ozbiljnost i neka garancija tih potencijalnih strateških partnera da mogu zadovoljiti taj osnovni uvjet Europske komisije, mičiranje sa 50% u ukupnim troškovima restrukturiranja. Moramo priznati da je stanje ipak u Uljaniku složeno. Yeah. Dakle, otkazuju se narudžbe brodova, treba isplatiti plaće, jednako tako radnici odlaze iz Uljanika, pokrenut je predstečaj, imenovan je predstečajni upravitelj, istodobno 3. maj je, u 3. maju je pokrenut stečaj gdje je stanje zbilja ozbiljno i za nekih tjedan dana se očekuje rasplet te situacije. Koliko to zapravo otežava cijeli proces? Pa to strašno puno otežava taj proces jer puno jednostavnije taj proces bilo voditi na početku prošle godine kada je na računu se nalazilo 100 miliona eura iz onog Rescue Aida za što je vlada dobila suglasnost Europske komisije za što je izdala državno jamstvo. Ugovori su bili na snazi, ugovori nisu bili raskinuti, radnici su dobivali plaće i sve se nekako odvijalo po planu. Međutim, sada se nalazimo tu gdje jesmo. Naravno da je puno teže kada su vam brodovlasnici raskidaju ugovore. Po meni dva najveća su problema to što ovo što ste spomenuli, radnici odlaze. Ja ne bih rekao da najkvalitetniji radnici odlaze, jer mislim da su svi radnici... Ali puno radnika je već otišlo. Puno radnika je već otišlo. Nažalost, otišli su oni čije vještine i znanja su u ovom trenutku najpotrebnija u brodogradilištu. I druga stvar što je, znate, brodogradilište i brodogradnja vam je u biti, tu nemate domaće tržište, to ste sve na međunarodnom tržištu, vijesti se brzo šire, tu je ta reputacija koja je narušena i bit će jako, jako teško bez kvalitetnog, bez svjetski poznatog strateškog partnera ponovo vratiti povjerenje brodovlasnika da ponovo naruče brod u brodogradilištu, a samim time da olakšaju provođenje restrukturiranja. Znamo da bez posla ni samo restrukturiranja nema nikakvog smisla, kao što i nema smisla provođenje restrukturiranja ukoliko nemate adekvatnu radnu snagu u kompaniji. Dugo godina ste bili čelni čovjek, jedan od čelnih ljudi u Hrvatskoj brodogradnji Jadran Brodu koja je zapravo nadzirala i trošenje proračunskih novaca i restrukturiranje brodogradilišta. Ima li zapravo Uljanik šanse da ostane u Hrvatskoj i da proizvodi brodove? Pa gledajte, Uljanik je kompanija koja u prijedno samo 10 godina je bila, ja ću reći, perjanica naše brodogradnje. Vi kad gledate... I po broju brodova, ali i po isporučenim, po vrijednostima. Pa vi kad gledate, meni je najveći kriterij bio taj što kad vi pogledate njihov odnos sa bankama, njihove financijske pokazatelje, znači nije bilo protestiranih jamstava, nije bilo kašnjenja, njihovi projekti su bili profitabilni, oni su ostvarivali čak neku malu dobit. Ono što se dogodila se kriza na svjetskom tržištu. U jednom trenutku je nastala rupa u proizvodnom procesu, nije se adekvatno reagiralo, pokušali se nešto sa ugovaranjem izgradnje brodova za vlastite potrebe, napravila se neka određena greška u koracima i jednostavno nisu spremni, dočekali taj ponovo pokretanje tog kotača. U početku je bilo problema sa financiranjem, znači nisu mogli riješiti financiranje, iako ih je vlada Republike Hrvatske pratila sa izdavanjem državnih jamstava, a onda kad su riješili financiranje, jednostavno nisu
bili adekvatno opremljeni prije svega sa adekvatnim brojem ljudi, adekvatnom radnom snagom, koja je taj ugovoreni posao trebala napraviti. Znate da u jednom trenutku u knjizi narudžbi je bilo preko 20 brodova, što su u biti sve brodovi za respektabilne svjetske naručitelje. Sve su čak i oni više dodane vrijednosti. Visoke dodane vrijednosti, ali novi brodovi na tržištu i u biti sad je tu se postavlja pitanje da li je trebalo se koncentrirati na neku serijsku proizvodnju ili se trebalo zadržati u tim prototipovima, ali znate da svaki prototip nosi svoje rizike. Ali evo samo vrlo kratko za kraj. Može li se zapravo dogoditi da se čeka stečaj brodogradilišta i da onda investitori kupe ta brodogradilišta? Pa gledajte, ja svakako u svim svojim nastupima uvijek izbjegavam tu riječ stečaj, jer zna se kakva je procedura kad se otvara stečaj. Niko to više ne kontrolira što se tiče vremena. Ljudi će vam otići. I to ne može dobro završiti. I to ne može vam dobro završiti. Upravo se vraćam na ono što sam malo prije govorio o toj reputaciji, jer neće neki brodovlasnik ugovoriti posao oko 150 miliona eura sa kompanijom koja se vodi u stečaju. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam na pozivu. 4.